Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobro večer. Dobrodošli u emisiju Zoom Zagreb. Zadovoljstvo mi je večeras pozdraviti gospođu Elu Selak Bagarić, magistricu psihologije i kliničkog psihologa iz Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Ova godina i pol pandemije bila je izrazito teška i izrazito burna za sve građane. Međutim, kod vas je bila i jako radna. Kako je kriza puno utjecala na psihu svih ljudi, pa tako i roditelja i djece, vi ste se zaista trudili puno toga raditi, pa ste tako i izdali ovaj mali priručnik Roditeljstvo u pandemiji, izazovi, rizici i prilike odrastanja. Da, to je jedan od projekata koji smo radili kada je krenula pandemija. Stvarno mogu reći da i nama to pomoglo da se bolje nosimo sa cijelom situacijom, da imamo osjećaj da ne pomažemo samo roditeljima i djeci koji dolaze kod nas u Polikliniku za zaštitu djece. Nije nužno da svaki roditelj dođe, iako je većina i mama i tata primijetila neke promjene kod djece, barem u tome kako reagiraju, kako se prilagođavaju, koliko im je teško zapravo nositi se sa izazovima poput škole online. U Hrvatskoj se dogodila i još jedna paralelna kriza, to su potresi koji su doista svakog taknuli. Mi smo napravili istraživanje koje se odnosi na iskustva roditelja o tome kako je biti mama i tata u pandemiji. Prije toga smo i mi smo razgovarali više puta i u ovoj emisiji o tome, napravili probir na teškoće mentalnog zdravlja kod djece i mladih, napravili smo niz brošura, priručnika, svega onog što mamama, tatama, nastavnicima, stručnim suradnicima, mladima može pomoći i bez da dođu kod psihologa i psihijatra u ambulantu. Dakle, neke stvari doista jesu moguće i lako ih je provesti kod kuće. Naravno da dio djece, dio roditelja zahtijeva stručnu pomoć i zahtijeva zapravo i pažnju nas koji se bavimo mentalnim zdravljem. Ovo je zadnje istraživanje koje smo proveli. Mi naravno već imamo planove i za dalje. Pokušavamo pratiti situaciju. Međutim, uz sve izazove koji su se događali, doista je roditeljima bilo jako teško. Prvenstveno nekako pomiriti sve uloge u roditeljstvu. Svako ko ima dijete zna koliko mu je teško bilo ako je radio od kuće organizirati dva školarca svakoga u njegovoj sobi ili ako nema soba zapravo. Kako organizirati uopće život u malo kvadrata tako da i mama i tata rade, a djeca slušaju nastavu? Kako su uopće ta djeca reagirala na nastavu? Koliko su bila motivirana? Pisanje zadaća. Zapravo, i ono što smo vidjeli iz klinike, dakle, i iz onog što nam roditelji govore kada dođu kod nas, svi su jako umorni. U ovom trenu su to i djeca, ali i roditelji. I ja sam ovih dana od većine mame, tata i djece uglavnom čula, jedva smo čekali da ova školska godina završi, a djeca su napokon odahnula. Dio roditelja bio izazov i organizirati i zapravo tehnički praćenje nastava koje više djeca nemaju toliko laptopa. Dakle, puno toga nas je nespremne dočekalo. S jedne strane je super jer su se ipak dogodile neke reforme. Mi smo možda postali malo fleksibilni, morali smo biti, ali sasvim sigurno da je to sve ostavilo i trag na tome kako je biti roditelj. Po našem istraživanju koje ste spomenuli, zapravo se pokazalo da 80% roditelja ima razne brige koje ih pritišu. Prvenstveno su to mjere koje su na snazi zbog COVID-a, u kojima je jako teško zapravo pomiriti sve uloge koje mame i tate imaju. Mnogi ljudi su opterećeni financijskim brigama, a zapravo dio roditelja se suočava i s jednom nemotivacijom djece da prate online školu, da se prilagođavaju. Mlađe djeca koje idu u osnovnu školu su uglavnom bila uživo na nastavi, međutim, starije djeca su doživjela doista svakakve oblike nastave. Osim toga, činjenica da ako jedno dijete ode u samoizolaciju, uglavnom je išao cijeli razred. Dakle, puno toga je bilo nepredvidljivo, to ste doživjeli vi. Ja sam doživjela nešto što je specifično za djecu, je da, dakle, odrednica, njihova razvojna faza. Oni nemaju mogućnosti zapravo nositi se sa stresom koje mi odrasli imamo. A roditelji koji su negdje na prvoj liniji toga da pomognu djecu da prepoznaju, su bili u cijeloj sili zapravo obaveze jako opterećeni u ovom posljednjem periodu. Bili ste opterećeni i vi psiholozi.
kako sam razgovarala sa brojnim psiholozima, isto kao i mi novinari, u ovoj pandemiji su zapravo dobili ste više posla. Ali to je i pozitivno jer je više ljudi shvatilo važnost brige o mentalnom zdravlju. Međutim, ovo tužni su podaci da jako puno roditelja, gotovo mislim da je svaki peti roditelj depresivan. Sami ste spomenuli te financijske probleme. A eto, danas je zadnji dan škole i evo prije par sati, nažalost, imamo zabilježen da je jedan dječak popio čak litru votke i da se nalazi u bolnici. Teško su se, pogotovo tim maturantima ili dvije pandemijske godine. Tako je, djeca su doživjela puno gubitaka, doživjeli smo i mi. Nije gubitak samo gubitak člana obitelji i smrt. Ovdje je pitanje svih njihovih iskustava, svega onog što je djetinjstvo njima trebalo donijeti. Djeca čeznu za time da maturanti da izađu van, da se druže. Bilo je zapravo izočekivati da će se nešto ovako dogoditi. To samo govori koliko nas djeca trebaju. Koliko god djelovala zrelo i odraslo, zapravo itekako, pogotovo sada, trebaju vodstvo odraslih. Trebaju podršku, trebaju možda to da ih malo bolje vidimo i da predvidimo ovakve situacije, da razgovaramo sa djecom, kažemo ok, vidim da ti je teško. Nekako im damo priznanje, validaciju njihovih iskustava, iako se nekom to čini pa šta, sjedio je doma, nije se morao ustajati u školu, dulje je spavao, uopće nije učio. Jako često i ja u kliničkoj praksi vidim da zapravo vi ste spomenuli depresivnost. I roditelji i nastavnici i mi nekad ne prepoznamo što zapravo čini teškoće kod djeteta. Puno djece zapravo pod silom obaveza postane demotivirano jer nemaju sve ono što ih motivira, nemaju društvo vršnjaka, nemaju kontakt licem u lice. Nekako mi svi pričamo previše o ocjenama. Djeci je dosta. I zaočekivati je zapravo da čeznu za svim onim što bi trebalo biti normalno. Međutim, naravno da se onda dogode ovakve stvari koje su opasne, koje su rizične. Njihov je zadatak ne voditi računa o tome. To je zapravo odrednica njihove dobi. Adolescenti idu za rizicima. Zato trebaju nas. Mislim da u ovakvim situacijama je važno djecu upozoriti. Razgovarati s njima na način da oni više pričaju, a mi više slušamo. Obično i mame i tate svi nekako uđu u ulogu prodika. Nemoj ovo, nemoj ono. A što mogu? Dakle, djeci moramo ponuditi neku alternativu. Ok, teško ti je. Ne možeš sada ići sa društvom van, nema maturalca. Moramo djeci ponuditi nešto što mogu. Oni će slijediti. Oni će slijediti put koji mi damo, ali ne možemo ih prepustiti da budu sami. I jako često zapravo djeca koja uđu u nekakav otpor, u nekakvu pobunu, budu proglašena zločestima, neposlušnima. Oni zapravo pokazuju svoje emocionalno stanje. Pokazuju ono što osjećaju iznutra. To je jedna uznemirenost, preplavljenost, nemogućnost nošenja sa frustracijom, sa stresom koji doživljavaju i neće im pomoći prodika. Ja bih voljela nekako, kad god sam pričala i privatno i čula razgovore oko sebe, kada mi pričamo o djeci, kako ti je dijete, obično svi kažu super, završio je sa 5, priprema se za fakultet. Nekako kao da je pokazatelj toga kakvo je dijete to koliko je uspješno. Premalo govorimo o tome, moje dijete je zadovoljno, što je zapravo najveći uspjeh roditeljstva, imati jedno zadovoljno dijete, dijete koje je ispunjeno, koje ima dobru sliku o sebi, koje ima dobro samopoštovanje, koje zna prepoznati u čemu je dobro, u čemu je uspješno, što voli. Nekako previše poklanjamo pozornosti stvarima koje djeca ne mogu u ovim uvjetima u potpunosti pratiti. Puno je teže imati odlične ocjene danas nego u nekim normalnim, mi govorimo novo normalno, staro normalno. Djeca stalno doživljavaju novo normalno, ne znaju i to jako često kažu kad dođu kod nas u kliniku. Muči ih to što ne znaju kako će idući tjedan ići u školu. Zapravo im ništa nije predvidljivo. I vi znate, i mi jako često, svi stručnjaci, pričamo o tome koliko je rutina u odrastanju bitna. Dakle, evo, i to je jedan gubitak. Ono što je i vama i meni, ali pogotovo djeci, oduzeto. Tako da, evo, mislim da bi bilo i roditeljima i djeci lakše da nekako doista, kako ste rekli, više brinu o mentalnom zdravlju. Mi puno više pričamo, nisam sigurna koliko više brinemo. Doista, medijski prostor su dobili stručnjaci mentalnog zdravlja puno više nego što je to bilo ranije. Pričamo o tome koliko je važno pitati neko kako si, voditi računa kako smo, ali čini mi se da još uvijek šteka to u praksi. Koliko doista vodimo računa o tome kako smo mi, kako su roditelji i sami znaju i slušatelji, gledatelji i vi i ja, da ne možemo nekom pomoći ako mi nismo dobro. Dakle, moramo se kapacitirati.
Hoće li ova pandemija ostaviti dugoročne posljedice na djecu? Znamo da je taj proces socijalizacije jako bitan u formativnom razvoju svakog djeteta. Da procesi učenja se razvijaju kroz različite metodologije i da je bitna ta interakcija, da je bitna socijalizacija, a djeca su u ovoj pandemiji nekako bila lišena toga. Bila su lišena ljudskog dodira. Zatvorena gotovo u zatvoru. Kad mi gledamo ili osuđene na nešto što možemo mi reći da je život depresivne osobe bez rutine, koja nema snage, koja ne izlazi vani. Zapravo se djeci nametnulo nešto što nikad prije u povijesti čovječanstva u toj mjeri nije zabilježeno. Uz to su još stavljeni i dodatno izloženi digitalnim sadržajima. I onda se stavlja i postavlja se naravno i pitanje kontrole tih digitalnih sadržaja i kako cijeli ovaj proces utječe i kako će utjecati na djecu u budućnosti. Da, teško je sada i nezahvalno raditi neke predikcije. Sasvim sigurno da imaju nove i drugačije iskustva, ali mi jako često pričamo nečemu što je otpornost. Dakle, ja ako radim sa stresom, sa traumom, vidim da djeca mogu doživjeti doista jako teške životne trenutke, jako teška životna iskustva. Mi radimo sa seksualno zlostavljanom djecom. Ja sam u karijeri radila i sa djecom koja su svjedočila ubojstvu. Dakle, doista imaju traumatska obilježja stvari koje su ta djeca doživjela i ja i kolege svakodnevno svjedočimo nečemu što se zove traumatski rast. Dakle, djeca uspiju integrirati iskustvo koje su imala na način neće ga zaboraviti, ali zapravo znaju da to iskustvo ne čini ono što ona jesu. Tako je i sa ovom cijelom situacijom sa zdravstvenom krizom. Djeca su nešto iz toga ipak i dobro dobila. Dobila su ako smo se mi trudili da prepoznaju vrijednosti. Izgubila su kontakte možda sa bakom i djedom uživo. Izgubila su maturalce. Ali su, ako smo se potrudili, a ja se nadam da jesmo i kao društvo i kao pojedinci, dobila jedan osjećaj empatije. Mi smo ostali imali kampanju Cijepi se, misli na druge. Dakle, nekako ipak pokušavamo i osvijestiti koliko smo mi važni nekome koga možda uopće ni ne poznajemo, koliko će naša odgovornost odrediti nečiji tuđi život. Tako da nisu u pitanju samo gubici. Ako mi se potrudimo staviti djeci fokus na ono što su i dobila, ako mi ne gledamo svijet depresivno samo kroz ono što smo izgubili, da, teško nam je. Mnogi ljudi su izgubili i najbliže. Ali ako uspijemo kapacitirati se na način da ovo bude samo jedna faza, ovo je jedan dio života, ta djeca dobiju puno ljubavi, puno razumijevanja. Ne pričamo na kraju školske godine samo o tome s koliko je dijete prošlo, nego istaknemo i razgovaramo o tome kakvo to dijete doista je. Primjerice, i vi i ja bi bolje reagirali da nam šef ne kaže ok, napravila je taj zadatak, već istakne. Ona je znatiželjna novinarka, ne odustaje, fokusirana je na priču, zna uspostaviti kontakt sa govornicima, sugovornicima. Dakle, i vi i ja ćemo bolje reagirati na to kada nas neko vidi u cjelini, ne samo ocjene, ne samo to koliko je dijete napredovalo ili je zapravo što se tiče nekakvog uspjeha palo. Ako uspijemo sagledati čitavu ovu cijelu situaciju i reći ok, da, teško je, ali i dalje radim, ustajem se, odgovoran sam, brinem za druge, brinem se za sebe, najbolje što mogu u ovom trenu, bit će nam puno lakše. I nekako mi često govorimo važno je prakticirati zahvalnost, sagledati sve ono što imamo, a mi to moramo tako da bismo mogli naučiti djecu da tako funkcioniraju. Međutim, nažalost, zabrinjavajući su podaci da usprkos svim kampanjama poraslo je fizičko nasilje nad djecom u ovoj krizi. Ne samo nad djecom, nego zapravo nad svim žrtvama. Bilo je za očekivati, ali nekako se čovjek nada da uza sve kampanje koje su se radile. Od početka pandemije su zapravo sve krovne organizacije s kojima mi komuniciramo, poput Svjetske zdravstvene organizacije ili UNICEF-a, upozoravali da će doći do eskalacije nasilja i nad ženama, i nad djecom, i unutar obitelji, i nad starijim osobama. Zapravo, laički rečeno, svi gubimo živce. I u istraživanju s kojim ste vi danas počeli današnji razgovor, vidimo da većina roditelja zapravo jako često viče na djecu i to im je odgojna metoda. Dakle, svi smo negdje u tome na rubu. Ja mislim da većina roditelja zna da to nije najbolji način, ali jednostavno kad dođu umorni doma sa posla,
nemaju kapaciteta nositi se sa svime što onda još predstavlja briga za djecu. Da li će to donijeti nešto dobro? Neće. Da li će nasilje išta riješiti? Neće. To nam pokazuje kakvo je mentalno stanje. Vi spomenuli ste i alkoholizam i zapravo cijelu situaciju koja se dogodila. To je također u porastu korištenje nekakvih sredstava ovisnosti, što je očekivano u ovakvim krizama. Ono što u cijeloj toj situaciji može pomoći nekako prepoznati na vrijeme, ne samo kod sebe, već i svoje okoline, zapravo ko treba pomoć. Nekada stručnjaci kažu kada osjećaj težina simptoma traje više od mjesec dana, ja mislim da se treba reagirati odmah čim osoba pati. Danas je doista dostupno niz telefonskih linija koje su besplatne i puno je lakše zapravo dobiti pomoć, barem ovu prvu pomoć psihološku, na taj način nego dobiti termin. Ja moram istaknuti, nekako se osjećam dužna i djeci i roditeljima s kojima ja radim, a vidim da to čine i kolege u zadnje vrijeme, a to je da je doista i prije pandemije mi nismo stručnjaci mentalnog zdravlja su bili deficitarni. Sada je to još više vidljivo. Gotovo je nemoguće dobiti termin psihologa ili ako treba psihijatra za dijete u ovim okolnostima. Dakle, ambulante su pune. Mi imamo hitne termine za stanja koja zahtijevaju da se odmah pomogne, ali zapravo dijete koje ima nekakve poteškoće učenja, povlači se, ima nekakvu socijalnu anksioznost, sve nešto što nije krizno, će primjerice na moj termin čekati 3 do 4 mjeseca u ovim okolnostima. I to su dakle kapaciteti koje mi imamo. Dakle, nama je podhitno, nužno potrebno jačanje sustava, zapošljavanje ljudi, ulaganje u ljude, u superviziju, tako da stručnjaci koji sada rade, tako je zapravo sa cijelim zdravstvom, ljudi koji rade su ljudi koji su potpuno iscrpljeni. Nas čeka jedno ljeto, ja se nadam da ćemo nekako skupiti energiju, snagu i koristiti resurse koje mi imamo da se bolje osjećamo da na jesen imamo više energije, snage, elana i dalje raditi, ali u ovom trenu situacija nije sjajna nama doista u cijelom sustavu, tako nije samo u poliklinici za zaštitu djece, zapravo na svakom mjestu, evo i kad pričam o sustavu obrazovanja i socijale nam nedostaje ljudi i to se sasvim sigurno vidi u kriznim situacijama. Mi koji radimo, ne radi samo poliklinika i brojne druge ustanove su se uključile, rade razne materijale upravo zato da nekako pokušamo raditi na prevenciji da što manje ljudi treba našu pomoć u živo, primjerice doći kod nas ili u neku drugu zdravstvenu ustanovu. Studenti su se aktivirali, studenti Filozofskog fakulteta zapravo imaju, to je zapravo cijela kampanja, zove se Kako si, savjetovalište. Stalno pišu, rade prekrasne savjete koje mogu pomoći. Dakle, kako je danas većina stvari online, dovoljno je izguglati psihološka pomoć i neke ključne riječi i već se pronaći preigraš savjeta koji za prvu ruku mogu pomoći. Ali što se tiče nasilja, svega zapravo mislim da je važno i kod sebe i u svojoj obitelji prepoznati trenutak kada obitelj, prijatelji i pojedinac ne mogu doći do nekih rješenja, kada sve ono što inače bliskost, razgovor ne pomaže. Ono što je paradoksalno u pandemiji je to da inače u kriznim situacijama nama pomaže blizina osoba koje su nam drage, koje nam žele dobro, koje su nam važne, sada je to zapravo onemogućeno. Dakle, ova cijela situacija nam uzima ono što je negdje možda glavni resurs u oporavku. Javile su se sada u pandemiji, evo ja sam kako razgovaram sa roditeljima, neke kod djece bolesti, mentalne bolesti i poremećaj u prehrani kao reakcija na stres kojem su izloženi. Mi često znamo u medijima govoriti i o anoreksiji, o bulimiji i o drugim poremećajima u prehrani, a ovako djeca nekako znaju, pogotovo u toj tinejdžerskoj dobi, stres, svoje tjeskobe upravo kroz hranu nekako reflektirati. Koliko je vama to naglašeno? Koliko je, evo, ja sam nekako primijetila da se oko mene su roditelji jako zabrinuti. Primijetila sam ja u kliničkoj praksi, pogotovo kod djevojčica recimo 14 godina nadalje, prisutno je jako i samozljeđivanje, zarezivanje i tako dalje. Postoji niz načina na koje se djeca samozljeđuju. Puno je somatizacija. Djeca koja imaju niz somatskih teškoća, glavobolje koje su nespecificirane, puno je nesanice. Puno djece teško usniva,
ili se često budi, ima noćne more. To je dosta često recimo kod djece koji imaju strah od potresa, koja su recimo imala dom koji je oštećen. Mi kad smo radili probir, točno se vidi kako djeca, što je dom više bio oštećen, tako imaju zapravo i više izražene simptome. Sve ovo što ste opisali je istina. I djeca kada ne znaju iskomunicirati ono što je na emocionalnom planu prisutno, onda je obično to, i kod odraslih je to tako. Jer mi možemo ignorirati neke probleme, možemo se čak i disocirati od nekih poteškoća, ali jako često naše tijelo zna kada nam je previše. Što se tiče ikakvih sumnji na poremećaj prehrane, to je nešto što odmah zahtijeva prvo jednu i somatsku obradu, dakle obradu i liječnika, za početak pedijatra koji će dalje indicirati i obrade koje su potrebne. Mnogi roditelji se zapravo teško nose s time kada dijete ima neke poteškoće i ovaj prvi korak jako teško naprave. Ja to jako često vidim, nekako se lome. Ja bih svakako savjetovala svakom roditelju koji vidi da dijete kontrolira unos hrane, izbjegava ili povraća ili govori da nije gladno, kada zbraja kalorije. To je doista trenutak kada bi trebalo barem za početak razgovarati sa stručnom službom škole ili sa liječnikom obiteljske medicine da bi se vidjelo što dalje. Kada je prisutan veliki gubitak kilograma, apsolutno se treba reagirati i dijete uključiti u obradu pa onda u neki tretman. Uglavnom, takve situacije zapravo zahtijevaju i psihoterapiju uz jedno praćenje, dakle, cijelog tima liječnika i zapravo ukazuju da je dijete u nekoj krizi. Osobito mi je, evo, meni je osobno bilo šokantno kad mi je jedno dijete predškolske dobi reklo: živčana sam, bijesna sam. Kako malo dijete tako može doći do takvih teških osjećaja riječi i kad mi je nakon par godina rekla anksiozna sam. Ja ne mogu vjerovati. Mislim, možda je u jednoj strani pozitivno što je dijete osviješteno da ima problem, ali kako se nositi? I onda gledam reakcije roditelja. Znaju reći: pa nemoj biti, smiri se, nemoj biti živčana ili spora si ili ljena si. Jako negativnim rječnikom pristupaju svojom djetetu ili odnosno rječnikom koji je puno primjereniji odnosnom za odraslu osobu. Da, to pokazuje da se djeca bolje nose sa neugodnim osjećajima nego mi. Meni je sjajno da dijete već predškolske dobi zna imenovati kako se osjeća. Mnogi odrasli to ne znaju. Ne znaju prepoznati da nekom je lakše biti ljut, pa i kada je tužan će zapravo reagirati ljutito. Neko ko se ne može nositi sa ljutnjom, ne može se konfrontirati s onim što ga ljuti, će se rasplakati pa će izgledati tužan. Dakle, to je prisutno u odrasloj dobi. Ako je dijete već u predškolskoj dobi uspjelo prepoznati što osjeća i to verbalizirati, mi svi psiholozi ćemo reći: odlično, neko je napravio dobar posao. Već to da dijete izrazi svoje osjećaje, to je nešto što i mi u ambulanti tako malo djecu učimo, je odličan pomak. Fantastično. Dijete je prepoznalo što osjeća. Mnoga djeca budu agresivna, grizu, uzimaju igračke, trgaju nekom drugom. Dijete koje izrazi, ok, pomoglo nam je da mi njemu pomognemo. Ali reakcija roditelja koji kaže: mi se ne možemo nositi s time, pa ili nemoj biti tužna. Nisi tužna, gladna si. Nisi tužna, umorna si. Mi se ne možemo nositi sa svim emocijama. I nekako ovo društvo i potiče. Ako pogledate društvene mreže i način na koji mi svi živimo, prezentira se samo ono što je hipersretno, idealizirano, lijepo, plastično, umjetno i zapravo, pogotovo mladima je to teško gledati i mladi se teško nose sa time jer gledaju te neke savršene živote, fantastične fotografije i misle si što sa mnom nije u redu jer ja nemam takav život. To je tako i kod roditelja, pogotovo kada dijete ima nekakve poteškoće. To je doista trenutak koji je težak roditeljima, već na samom nivou prepoznavanja, i većina roditelja koja dođe kod nas, znači samo inicijativno se jave ambulantu, jedno od prvih drugih pitanja je: recite mi što sam krivo napravio. Dakle, mi svi volimo tražiti krivce i upirati prstom. Ponekad će doći i do teškoća kada smo mi dovoljno dobri roditelji, kada doista damo sve od sebe, ali to nam neće pomoći riješiti problem, da bi znamo ko je kriv. Pomoći će nam to da sagledamo dijete u cjelini, vidimo s čime se teško nosi, da li se teško nosi sa frustracijom, što tu djevojčicu ili dječaka ljuti. Ljutnja je normalna
i moramo je prihvatiti i reći ćemo djetetu sasvim je u redu da si ti sad ljuta. Ako traže nešto što nije izvedivo, isto tako će morat naučiti da se nosi s time da neće dobiti sve u životu. Jeli? Ali treba izdržati sve emocije kod djece. I preplavljenost srećom i preplavljenost tugom, pa i ljutnju, i naučiti koje su primjerene reakcije u tome. Dakle, tako da ne štetimo ni sebi ni nekom drugom. Djeci moramo dopustiti da su ljuta. Time gradimo njihov kapacitet za frustraciju. I mi jako često znamo reći roditeljima u redu da kažete ne. Jer se roditelji jednostavnije reći da, pa onda obećaju nešto djeci pa to dijete ne dobije. U redu je reći i ne. U redu je nekad i pogriješiti u roditeljstvu. Jeli? Nije ideja da dijete dobije sve ono što treba. Djeca koja dobiju sve što treba i u kasnije dobiju imaju velike probleme s time da se nose sa tuđim ne. Tako da prepoznati ljutnju je odlično. Bilo bi super da i mi nekad prepoznamo. Bilo bi nam puno lakše. Čini mi se da veliki broj odraslih ima problem sa time. I naš je zadatak u takvoj situaciji prihvatiti da dijete nije uvijek sretno i zadovoljno i pomoći mu da se nosi sa svim osjećajima koje osjeća. Sami ste spomenuli društvene mreže. Imali ste nedavno okrugle stolove, različite kampanje vezano za nasilje na društvenim mrežama. Možemo reći, bilježi se određeni porast tog nasilja, ali i drugačiji modeli tog nasilja. Točno. Jako puno je zapravo i organizacije koje se nekako bave zaštitom djece ukazuju da je i Europol u ostalom izašao sa podacima da je porast seksualnog zlostavljanja online i predatora i tog cijelog jednog crnog tržišta pornografije dječje. I to nam sve govori, budući da su nam djeca sada doista cijelo vrijeme online, idu u školu mnoga online. Mi smo cijelo vrijeme govorili nemamo dovoljno green time, imamo previše screen time, djeca su pred ekranima. Sad niti bi se mogla družiti da nema tih ekrana, uspostavljati kontakt sa drugom djecom, primjerice u vrijeme lockdowna, ni čuti obitelj, a nići u školu. Dakle, mi smo sad napravili situaciju koju moraju biti online. To je dio dječjeg života, dio naših života. Dakle, internet nije neko strašno čudovište koje djeci treba braniti i ove generacije doista odrastaju uz društvene mreže i uz sve ono što i pozitivno što tehnologija donosi. Nikad nije prerano razgovarati sa djecom o tome koji su rizici. Ja često čujem od roditelja da je ona još premala za to. Djeca imaju svoje profile, imaju svoje mobitele i da roditelji zabrane ili čak stave neke zabrane na mobitele, mislim, znate djecu, naći drugi put do toga. Vi zabranite, to će još biti zanimljivije i slađe, pa će naći neki drugi put do toga. Često ali su djeca i tehnički pismenija, pa zaobiđu te. Često, uglavnom jesu od nas. Ja kad imam neki problem, pitam adolescente koji mi dolazi i većina zna odmah iste sekunde riješiti nešto što bi meni i vama trebalo 15 poziva i ne znam, nekakav priručnik da se snađemo. Rećem, ja imam tehničare to. Da, doista u tome. Ali i recimo i to je način da uspostavimo kontakt sa djecom. Mnogi roditelji kažu, joj, izgubio interes, više ne voli ići s nama u šetnje. Da mi ja, kolege, saslušamo to i kažemo, ok, a šta njega zanima? I on vam voli igrice, zanima ga sad pobroje neke stvari. Ja kažem, a koliko često se vi igrate s time? Da se roditelji zanada, kažu, zašto bi ja to radio? Zato što to dijete zanima. Moramo mi njih u nekim stvarima pratiti. Kad vi date djetetu priliku da vas nešto nauči, ja na taj način uspostavljam kontakt, dijete mene nešto nauči, ja sam pokazala interes prema nešto što je njemu bitno. Puno lakše ćemo razgovarati o stvarima koje su meni bitne iza toga. Sjesti, igrati igricu sa djetetom, ispitati malo, vidjeti što ga zanima, što se događa na tim društvenim mrežama, na profilima, stranicama koje prati, je super način da uspostavimo odnos i razgovaramo i o opasnostima. Djeca više znaju koristiti tehnologiju, mi imamo životno iskustvo. Upozoriti da su zapravo svi na internetu stranci, šta se sve događa. Naučiti djecu nekim osnovama odgovornog ponašanja. Da je nasilje na internetu jednako kao nasilje i čak i teže i gore u smislu posljedica za žrtvu. Dakle, naučiti na koji način dijete, naše dijete, može komunicirati da ne bude bully, da ne bude dijete koje čini nasilje, ali upozoriti na sve rizike zapravo toga da davanje osobnih podataka, otkrivanje nekih važnih stvari o sebi ili slanje, razmjenu fotografija. Mi smo doista imali dosta u zadnje vrijeme slučajeva gdje je došlo do razmjene nekakvih seksualno eksplicitnih sadržaja među djecom koji su kasnije postali javni ili objavljeni na Instagramu ili razmijenjeni, ne znam, WhatsAppom i tako dalje. I taj osjećaj jedan izloženosti žrtve, dijete koje je žrtva, je jako težak.
ja sam doista sad radim već neko vrijeme, vidjela sam puno slučajeva i seksualnog zlostavljanja uživo i online ta djeca, pogotovo iz razloga što ne znaju ko je počinitelj. I kada ulaze primjerice u školu i razmišljaju ko je to učinio, ko je dalje slao takve fotografije ili primjerice ako se dopisuju s nekim koji je njima nepoznat, ko se predstavi kao, ne znam, Ivan, Marko, Matija, pa se djevojčica zaljubi u tu jednu personu, internet personu, pošaljemo neke fotografije na zahtjev, jer vi znate kakvi su adolescenti. Ako se dopisuju 2 ili 3 dana, to je veza za cijeli život. Zaljube se i čini im se da je to nešto što će jako dugo trajati, jako je važno. I onda na kraju se ispostavi primjerice da to uopće nije Marko, Andrija, Ivan, već grupa vršnjaka koja to čini iz nekih drugih razloga. Djevojčica pošalje fotografije, te fotografije se kasnije i objave na društvenim mrežama. Ona je ponižena, izložena, tužna, depresivna, osjeća jednu krivnju, sram, strah. I zapravo te posljedice mogu biti i jednake kao da je doista trauma seksualnog zlostavljanja u život. To je nešto što mi često vidimo u kliničkoj praksi. Prošli tjedan smo imali promjenu zakona, takvo objavljivanje sadržaja i revenge porn će se drugačije kažnjavati i prelazi u kazneni zakon. Naravno, kad se radi o djeci, to je posve drugačije. Međutim, što kad se radi o djetetu zlostavljaču? O djetetu koji je počinitelj. Mi uvijek izbjegavamo taj izraz. Ja sam radila s djecom koja su učinila nasilje, krala, fizički bila nasilna, pa i silovala u nekoj maloljetnoj dobi. I koliko god to djelovalo možda neintuitivno, to su djeca koja su meni možda bila najtužnija. I većina njih imala neko svoje traumatsko iskustvo ili su bile zanemareni. Dakle, doista nisam imala puno djece koja su činila nasilja, da su bila sretne i zadovoljne, da su njihove potrebe bile ispunjene. Dobro, znači nije bilo psihopata, sociopata? Ne, to su doista djeca. Dijete ne postane nasilno danas do sutra. To su uglavnom djeca koja su zanemarena, koja su i prije takvih događaja, ponašanja imala niz problema, međutim, niko ih nije vidio ili ih nije htio vidjeti. Dakle, do takve stvari danas doista, kada toliko odrasli brine o djeci, nastavnici, profesori, mame, tate, odgajatelji, ne bi smjelo doći do eskalacije nasilja bez da mi prepoznamo rizik za neko dijete. Da to dijete doista pokazuje u vrtićkoj dobi, primjerice, da nema razvijene vještine suočavanja sa stresom, ne zna se ponašati u sukobu, ne zna nekako razriješiti na neke primjerene načine kada se s nekim ne slaže. I to su djeca koja su propust svih nas. Kada dođe doista do nekakvog ozbiljnog nasilja, mi bi sebe trebali gledati kao nasilnik, ali to dijete smo propustili. Onda sustav je zakazao u nekom trenutku, možemo slobodno reći. Apsolutno da, apsolutno da. Međutim, evo, zadnjih dana, da ne kažem mjeseci, ono što je javno strašno potreslo, to su ubojstva jako male djece. Imali smo slučaj djevojčice Nikol, koju su roditelji danas optuženi. Imali smo slučaj Španjolske gdje je otac svoje kćeri zbog osvete supruzi, odnosno bivšoj supruzi, ubio. Jedna pronađena, druga nije. To su događaje koji izazivaju veliku traumu javnosti. Da, to je nešto što će nas uvijek potresti. I nekako kao društvo jesmo neosjetljivi na djecu. Djeca jesu najranjivija, dijete ne može pobjeći od nasilnika, dijete nema mogućnost prekinuti takve odnose. I dijete obožava, voli mamu i tatu kakvi god bili. Vjerujte mi, radila sam sa djecom počinitelja nasilja, s roditeljima, djecom roditelja koji su jako zanemarujući. I to je doista, slomi vam se srce kada sjednete u sobu sa takvom djecom. Teško mi je zapravo kriviti ovu situaciju za takve stvari. Mislim da trebamo jedan puno snažniji odgovor na nasilje, puno brži proces kažnjavanja, dakle nekakav pravosudni, sudski proces u ovakvim slučajevima. Mislim da će se svi kolege složiti da osim
danas fali u cjelokupnom sustavu zaštite djece. Dakle, tu spada i policija, i socijalna zaštita, i pravosuđe, dakle, i mi stručnjaci mentalnog zdravlja u zdravstvenim ustanovama. Mislim da je jako važno da društvo reagira na svaki oblik nasilja, što danas nije slučaj. Upalite, pogledajte sjednicu sabora, pa recite što bi sve tu mogli odrediti kao nasilje i način na koji mi uopće komuniciramo. Počnemo od toga. Ali u ovakvim slučajima nekako mi volimo tražiti krivce i govoriti ko je kriv, da li je zakazao, ne znam, centar za socijalnu skrb, a ne shvaćamo zapravo da ta djeca odrastaju u jednom nasilnom društvu, da mi živimo u jednom nasilnom društvu koje je doista u ovakvim slučajima jako često zanemarujuće. Naravno da ne možemo svako ponašanje pojedinca predvidjeti, ali postoje indikacije da će doći do nekakvih problema, pogotovo kada je već obitelj u sustavu socijalne zaštite. Ja sam i kada su komentirala sam jedan i drugi slučaj u medijima i doista mi je žao da je do toga došlo. I voljela bi da više nikad ne govorimo o djeci koja su doista tako tragične žrtve, ali nam je to jedna poruka da moramo iz korijena nešto mijenjati. Prvenstveno kako raditi sa obiteljima koje su rizične, koliko prilike dajemo nekim roditeljima. Ovo su dva zapravo jako različita slučaja. Jedno je pitanje roditeljskih kapaciteta koje je trebalo očito davno vještačiti i vidjeti zapravo koliko majka i otac imaju mogućnosti mijenjati se, učiti na primjeren način skrbiti o djeci. Skrb o djeci ne podrazumijeva hranu, vodu, to da li im kuhate, spremate i operete jednu veš mašinu ili dvije, već jako puno, puno više. Roditeljstvo je puno, puno više i puno, puno zahtjevnije. Dakle, treba nam očito jedna kvalitetnija obrada i roditelja, obitelja. S druge strane, čini mi se kao nekom ko dugo prati neku djecu. Imam djecu koja dolaze 5-6 godina kod mene, koja su primjerice u domovima ili u udomiteljskim obiteljima, a zapravo njihovim roditeljima nisu oduzeta roditeljska prava. Dakle, mi kontinuiramo, dajemo roditeljima priliku da se promijene, a djeci je oduzimamo. I dijete raste u jednoj, drugoj, trećoj udomiteljskoj obitelji kako gdje ima mjesta, u jednom, drugom, trećem domu, dok eto mi pokušavamo tim roditeljima pomoći 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 godina dok nam djeca ne postanu punoljetna. To je tužno. Ovi slučajevi, kao mislim, nakon onoga slučaja na Pagu, javnost se pobunila, reklo se da će ići se u reformu sustava, da se to ne ponovi, nažalost ponovilo se. Ma znate šta, nije pitanje zakona, nije pitanje slova na papiru. Mi bi morali početi prakticirati takve stvari, za početak ojačati sustav i edukacijom i ljudima. Tako da bojim se da još jedan ili dva ili tri prava... Socijalnih radnika nedostaje, to znamo. Oni su preopterećeni sa količinom posla. Njima su sa administracijom koju moraju izvršavati. I onda kad se pita javno zašto se takvi slučaje događaju se zato. Upravo zbog toga. Mislim da je to ono jasno, barem javnosti, dijagnosticirati gdje leži problem. Međutim, problem je u sustavu koji ne mijenja tu percepciju i to što fali, naravno, nedostaje stručnjaka. Nedostaje stručnjaka na svim tim područjima. Grad Zagreb ima tu prednost, ima taj nadstandard. Mi smo jedini grad koji imamo polikliniku za zaštitu djece i mladih. Tu taj nadstandard, tu zdravstvenu zaštitu nemaju drugi gradovi, nemaju druga područja u Hrvatskoj? Nemaju, iako ja mislim da je jedno 50% naših pacijenata zapravo dolazi iz drugih gradova. Mi imamo i djecu, ja sam radila sa djecom iz drugih država, ali zapravo i druge države. Sad je već se počelo otvarati Slovenija i BiH i Srbija imaju neke slične ustanove. Međutim, znam da sam prije 5-6 godina nije bilo rijetko da vidimo djecu iz Crne Gore. Primjerice, kada trebaju napraviti obradu u poliklinici. Ne samo vištačenja, i obradu. Djeca dolaze iz Dubrovnika i Splita, ali da li je to zgodno i roditeljima i njima? Nije. Pogotovo kada je u pitanju nekakav tretman. Mi smo se sada pokušali organizirati da djece koje inače nismo dostupni, evo to je možda neka pozitivna stvar koju ćemo ponijeti iz ovog vremena pandemije, vremena zdravstvene krize. Primjerice, ja radim s djecom koja su iz Dubrovnika putem Zooma. To je naravno, ja moram napraviti procjenu, nije svako dijete za online podršku, da li to dijete je u riziku od nasilja, dakle moram znati da ima privatnost, da li je sigurno imati nekakav dogovor i s roditeljima. U slučajima gdje je to moguće, onda radimo i online, tako da mame i tate ne moraju voziti od Dubrovnika do Zagreba, ali zapravo doista fali.
ma fali Zagrebu stručnjaka. Ja mislim da sada pitate i psihijatrijsku bolnicu za djecu i mladež i Klaićevu, niko se ne bi žalio da ima pojačanje u timu, pogotovo u uvjetima gdje morate razumjeti da i mi, jedan ode u samoizolaciju, ima bolesno dijete, mora ostati kod kuće, doista je zahtjevno bilo. Kao i svima koji rade u sustavu zdravstva, jel? Mi nismo radili od doma, mi smo znali raditi online kada bi to zahtijevali slučajevi djeca, ako je dijete u samoizolaciji pa ćete imati tretman online. Ali zapravo nismo se baš puno odmorili u ovim nekim vremenima. Dakle, fali nam ljudi. Poliklinika ima taj jedan, doista, Zagreb ima jedan nadstandard, kako ste sami rekli. Poliklinika je primjer dobre prakse u svijetu. Kampanje koje smo mi proveli, ja bih samo naglasila da je to sve pro bono, da ljudi ne misle da dobivamo neke novce za te projekte. Ja sam bila koordinator kampanja Iz ovih vrata živi Mija. Dakle, kampanja koja je provedena s MUP-om za 0 kuna. I tu doista imamo sreću da stalno imamo partnere koji su zapravo iz jednog realnog sektora, dakle, marketinška agencija koje ili ljude koji se žele na ovaj ili onaj način pomoći, imaju znanja, ekspertizu koju mi, naravno, ja ne znam, napraviti kampanju, ali smo napravili... Tu reklamu mi još uvijek vrtimo na televiziji, međutim... To je kampanja koja je za 0 kuna napravljena. Evo, ja bih se zahvalila da Gordijanu, našim prijateljima, koji su isto mame i tate tamo, koji su doslovno se organizirali preko noći, morali su, naravno, zarađivati i raditi kampanje za koje su plaćeni. Ovo su radili tim ljudi po noći, da bi naša djeca imala zapravo još jedan dodatak u tome da su zaštićena. Ono što je možda interesantno, mi smo napravili nešto što je, mislim da je nominirano za nekoliko nagrada u ovom trenu, preuzele su i druge zemlje iz regije, promijenile, dakle, naraciju, ali su preuzele, Europol je to stavio na svoje stranice kao primjer dobre prakse u pandemiji. Dakle, nije nam za sve uvijek nužno da imamo novaca. Dovoljno da ima malo volje, želje. Evo, to Zagreb ima, nije to pitanje samo poliklinike. Imamo povjerenstvo za zaštitu mentalnog zdravlja djeci i mladi koji doista opet volonterski od potresa prošle godine, ovog velikog zagrebačkog, pokušava, dakle, to je niz stručnjaka koji su relevantni, dakle, za zaštitu mentalnog zdravlja. Ja, kolegica Teja Breznišak iz poliklinike i ravnateljica Gordana Boljan-Flander, koja je predsjednica, smo uključeni, ali su zapravo uključeni predstavnici drugih sustava. Doista, volonterski pokušavamo smisliti kako na drugi način još nekako prvo teretiti sustav zdravstva, ali i pomoći sustavu obrazovanja i socijalne zaštite da nekako ovu cijelu krizu, za koju još uvijek ne znamo koliko će trajati, lakše svi iznesemo i pomognemo što više ljudi. Nadamo se da će kriza brzo završiti. Naravno, zato je potrebno cijepiti se da postignemo što veću procijepljenost, da se možemo slobodno kretati, družiti, grliti. To će svakako olakšati i djeci, ali evo, stiže ljeto sa ljetom i ljetnim praznicima i promjena ponašanja. Ja bi, ako mogu, zamolila sve mame i tate da se fokusiraju na to da djeci imaju što više slobodnog vremena, a i oni sa njima. Dakle, dio rutine je ok, vrijeme sa roditeljima, vrijeme sa obitelji, ali pustiti djecu da se igraju. I ne samo online. Omogućiti im da idu malo u prirodu. Naći načine kako da budu povezani sa vršnjacima. Pustiti da malo dulje spavaju. Pustiti da jedu ono što vole. Dakle, doista ovo vrijeme nekako iskoristiti za sebe, odmoriti se. Naša djeca su umorna, mi smo umorni. Ovo nije vrijeme od nekih velikih planova, jer ja sam čula u zadnjih nekoliko dana već planove roditelja, šta će dijete učiti, kako da se pripremi za iduću školsku godinu, kao bit će jako zahtjevno. Mislim da svi koji smo se našli u takvoj situaciji, stručnjaci mentalnog zdravlja, ne možemo baš reći nemojte, ali smo pokušali nekako roditelje podsjetiti na to što je doista bitno i važno. Evo, ja bih voljela i s ovim i završiti. Dakle, danas je važno imati zadovoljno dijete. Puno važnije imati zadovoljno i zdravo dijete nego dijete koje ima sve petice i pročitalo je 3 lektire unaprijed. S time smo počeli, možemo evo, s time i završiti, i ostale su svega 2 minute. Kako je nastalo zapravo to, da kažem, ta ambicija roditelja da se zaista ide toliko unaprijed i da se samo fokusira na školu, obrazovanje, na neke formalne uspjehe, a ne na sreću djeteta? Pa to je društvo dalo takvu poruku. Ljudi doista shvaćaju kao da je ovo sve sada ili nikad. Ja kada razgovaram sa roditeljima, žele da dijete upiše dobru srednju školu.
mora skupiti bodove. Mame, tate dođu doma, presvuku se i sjedaju učiti i dalje sa djetetom. Vi i ja kad smo učile, ja vjerujem da i vaši roditelji kao i moji sjedili su sa mnom u prvom razredu i za toga više niko nije sjedio s nama. Jel? Naučili smo se sami učiti. Danas su djeca pod tolikom silom obaveza, zadaća, radnih listića, knjiga, dodatnih aktivnosti, da je to takav menadžerski raspored, da zapravo gotovo, mislim, nemoguće u takvim uvjetima da mama, tata ili neki instruktor se ne uključuju. Ali zapravo, kada razgovaram sa roditeljima, većina roditelja želi da su djeca sretna i zadovoljna i nekako da vide sebe pozitivno. Većina djece danas doista nema dobru sliku o sebi, misle da nisu dovoljno dobri. I s takvom porukom idu u svijet odraslih. Teško je roditeljima, žele dobro za djecu, ali zapravo i taj upis djece u srednju školu ne znači da će djeca biti sretnije i zadovoljnije, niti da će završiti, niti da će upisati fakultet. Nekako naći jednu zlatnu sredinu. To ne znači da dijete nećemo poticati da bude odgovorno, da vodi računa o tome da li uči, kako se odnosi prema svojim obavezama, ali zapravo može sjesti s djetetom i pitati njega što je tebi bitno. Ili primjerice, kada napravi neki zadatak, zadaću ili dobije neku ocjenu, pitati ti se ti zadovoljna s tom ocjenom. Vidjeti zapravo kako to dijete diše. Mnoga djeca će sama imaju taj dio razvijen u nekim predmetima, ne znam, iz engleskog. Ja sam znala čuti i malu djecu koja kaže, ali ja to stvarno znam, sad hoću bolju ocjenu. To je njegova motivacija. To trebamo potaknuti. Ako imamo dijete, tako vam zapravo i razvoj izgleda. Nemamo svi puno više, dakle, različiti vrste inteligencije. Ja imam groznu spacijalnu, ali verbalna mi je uvijek bila jaka. I voljela sam strane jezike, sve što je, ne znam, crtanje, pa treba nešto tehnički. Jedno je potaknuti dijete da da sve od sebe, drugo je inzistirati da je dijete nešto što ono nije i da ide preko svojih kapaciteta. Recimo, u takvim situacijama je zgodno napraviti psihologijsku obradu gdje mi vidimo zapravo i snage djeteta, ono što mu može ići još bolje, nešto što je zapravo je njegov glavni resurs i kapacitet, ali vidimo i stvari koje doista dijete negdje limitiraju ili razvojno postoje neka ograničenja u čemu dijete koliko god da se trudi, ne može više. Dakle, nekako voditi računa u tome da se postigne neki zlatni balans u tome što je dijete spremno napraviti, što njega veseli, a što su naše neke ambicije i očekivanja. Eto, ja ću se onda pridružiti vašoj poruci da prvenstveno roditelji se pobrinu da dijete bude sretno i zadovoljno. Hvala vam puno na vašem dolasku večeras. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve za ovaj tjedan. S vama smo ponovno sljedeći. Laku noć.